kojim se obavljamo godišnja osnovna za religijsku kršćana, posljedično i ova večerašnja ekumenska molitva religijsku kršćana u našoj katedrali, pitanje uzeto iz prve poslanice Svetog Pavla prema Rimljanima, koje glasi da je Krist radi. I doista, gledajući crkvu, čini nam se da je Krist radi. No naša večerašnja prisutnost ovdje, a pripadamo različitim crkvama, želi reći da je to što se čini Krist radi ili samo primi. Da Krist nije radi. Zahvaljujem svima koji su večeras došli ovdje da bi to pokazali. Zahvaljujem svima koji će tu želju da Krist ne samo ne bude razbijen, nego da se i na vani ne čini da je razbijen, povratiti svoju vjeru. Osobit pozdrav i osobitu zahvalnost želim iskazati našem najdražem gostu, a to je episkop Grigorije Duruši, kojeg od srca želim pozdraviti. I toga želim pozdraviti kao brat brata, kao biskup biskupa. Vladiko Grigorije, dobrodošli, neka vas Gospodin blagoslovi. Istovremeno svoj pozdrav upućujem i dubrovačkim patrijarsima, otcu Vladanu i otcu Slavku, otčevima monasima koji su došli u pratnji vladike Grigorija, svim vjernicima srpske pravoslavne općine koji su se večeras uključili u ovu našu molitvu srpske pravoslavne općine u Dubrovniku, kao i svim drugim pravoslavnim vjernicima. Drago mi je što među nama možemo pozdraviti i jednu grupu naših gostiju koja dolazi iz Beograda. Riječ je o srpsko-jevrajsko-njevačkom zboru koji će nakon ovog ekumenskog slavlja imati jedan koncert ovdje u našoj prostolnici koji će nam prenijeti jedan dio židovske, srpsko-pravoslavne i katoličke baštine, jevačke baštine. Pozdravljam ih i želim im posjet za dobrodošlost u Dubrovniku. Iskreno pozdravljam i braću svećenike, predovnike, novake, predovnice i sve vas katoličke vjernike koji ste večeras došli da biste ovaj skup podržali s ovim molitvom. Hvala vam što ste tu, hvala vam što molite. Svjesni smo svi da su možda ovi naši molitveni koraci, tek maleni koraci, na putu prema onom i vidljivom jedinstvu crkve, ali znamo da do jedinstva i ne može doći biti velikim koracima, da se jedinstvo ne može nametnuti, da ono može doći samo od ozdo i da ono može doći samo ako je popraćeno molitvom. Evo, hvala vam što to shvaćate, hvala vam što je dobro i svojom prisutnošću i svojom molitvom i sudjelovanju u ovoj molitvi želite dati svoj doprinos. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Milost vam i mir od Boga, Oca našega i Gospodina Isusa Krista. Braćo i sestre, ovdje prisutni, ovdje
učinio bogatima govorom i slovom. U svojoj pokornosti mi te darove pripisujemo sami na sebi i ne prepoznajemo njihov pravi izbor. Oprosti nam, Gospodine. Oprosti nam, Gospodine. U Kristu nam ne nedostaje nijedan milosti dar, ali mi smo često zaokupljeni, zaposleni sami sobom i ne pronosimo drugima čudesnu poruku koja daje život. Oprosti nam, Gospodine. Oprosti nam, Gospodine. Pozivaš nas na zajedništvo srce, pomanjkanje naše spremnosti da budemo jedno srce, jedna duša, pomanjkanje nastojanja da nadiđemo podjeli i svađe u nama. Oprosti nam, Gospodine. Oprosti nam, Gospodine. Pomolimo se. Gospodine,